Lapacka obala za 32 mjeseci trebala poprimiti sasvim novi izgled. Potpisani su ugovori s izvođačem radova i stručnim nadzorom, a pitanje je dana kad će strojevi doći na lokaciju. Osim situacije s izvlaštenjima, pitanje je kako bi to sve trebalo utjecati na marinu Frapa, s kojim je grad i ranije imao razmirica, a iz te tvrtke su poručivali kako će radovi teško početi prije no što se razjasne nesuglasice vezane za koncesiju. Gradonačelnik je ranije ovog tjedna rekao kako prijepora nema, a pomirljiv ton danas i od pravnog zastupnika tvrtke Laguna Trade. Sam investitor Laguna Trade, dakle koji ja zastupam, da je njihov najveći interes da se ta Lapacka obala napokon obnovi i da ona profunkcionira. U tom smislu je na sastanku od 26. studenog 2020. i započet jedan razgovor u smislu postizanja sporazuma koji je pred ostvarenjem. Investitor nema zaista nikakvog niti političkog, niti bilo kojeg drugog interesa da u današnje vrijeme stvara nekakve probleme kojima bi kočio, ali se nekakva pravila igre moraju znati. No kad će se taj sporazum koji je pred ostvarenjem uistinu i ostvariti, Kačić kaže, ne može predvidjeti. Konkretno u cijeloj situaciji sporni su određeni dijelovi koncesije koju ima Marina Frapa Franja Pašalića. Naime, projektom grada umanjeno je koncesijsko dobro tvrtke Laguna Trade, za koje i dalje plaća. Treba institucije odraditi svoj posao, znači Republika Hrvatska i grad Dubrovnik trebaju vidjeti na koji će način regulirati to što je se jednim projektom mijenja drugi projekt. Vaša stranka svakako neće odustati od svojih zahtjeva, od svojih stavova. Tko će popustiti? Nema tu popuštanja. Dakle, postoji strogo određeno područje koje je dato u koncesiju. Da bi se to područje moglo mijenjati, treba pitati onoga koje je dao takvo koncesijsko odobrenje, a to sigurno nije moja stranka. Kačić kaže kako je u interesu i Marine i grada da Lapacka obala dobije novi izgled, da njegova stranka nikada nije gurala svoje interese na uštrb javnih. To prije svega nisu privatni interesi, zato što se radi od interesa za Republiku Hrvatsku. Dakle, stranke koje su bile na ovom sastanku su bile oni koji trebaju regulirati svoje odnose, a to su Republika Hrvatska i grad Dubrovnik. Tako da tu privatnih interesa ni u kojem slučaju nema i nije ih bilo, niti ih može biti, jer to nije privatni interes, nego interes iz ostvarenja jednog ugovora koji je sklopljen sa Republikom Hrvatskom. Pa iako Laguna Trade ne može zaustaviti radove na Lapackoj obali, i gradu i državi svakako je u interesu da odnosi budu u najmanju ruku zadovoljavajući. Kako doznajemo, uskoro bi se trebao održati novi sastanak upletenih strana, a tad bi trebalo biti jasnije je li se planirani sporazum i postigao.